Kod tebe bih prenoćila, koji si me onomad grlio, umotanu u sve što sam spoznala iznutar svog sopstvenog tijela. Čvrsto me držao i tu ostao. Snu se predao, protivno mojoj volji, i otišao, ne zaspivajući, plavljen i izmoren vinom i nalitima iz drugog života, čije je tijelo moralo i moje da promijeni. Ali ja sam na proputovanju i odnedavno skrhana. Razumijem cijenu oslobađanja od onoga što te je nekad voljelo. Ostala bih noću s tobom ako je noć dovoljno vedra za viđenje, a vjetar dovoljno lagan da naslika zvijezde na nebu čija je koža otvorena, a talasi što si ih osjetio kroz haljinu na vjetru su stvarni i samo moji.